Dobra večer. Poštovani gledatelji, znali smo da će jednom početi ugrađivanje implantata u ljudski mozak u sklopu kliničkih ispitivanja čiji je cilj poboljšanje zdravlja. Čipiranje čovjeka jedna je tema koja nam dolazi iz SAD-a. Druga je vijest da je nedavno donesen zakon na Floridi prema kojem bi se djeci i mlađima od 16 godina zabranilo sudjelovanje na društvenim mrežama bez obzira na mišljenje njihovih roditelja. Matija, evo prije nekoliko dana je tvrtka za medicinsku tehnologiju u kojoj je vlasnik Elon Musk, tehnološki magnat koji nam je dobro poznat, ugradila taj čip u mozak čovjeka nakon što su ga testirali na majmunima. I na svinji. Taj pacijent kojem su ugradili taj implantat je osoba s tetraplegijom, paralizom u nogama i rukama. Za početak to će se probati na takvim pacijentima, na takvim ljudima. Pa što se tebi čini to popravljanje čovjeka? Gdje je granica? Ima li granice s obzirom da se najavljuje eksponencijalan napredak u ovoj tehnologiji? Pa, granice je potrebno jasno postaviti. Ja često volim ponavljati ključnu misao Jacquesa Maritaina o tome kako se na svijetu protokom vremena u isto vrijeme koncentrira sve više dobra i sve više zla. I u domeni tehnologije to možemo vidjeti upravo u tom napretku, između ostalog i medicine, koji s jedne strane iznalazi lijekove za razno razne probleme koji su tištili čovjeka stoljećima, ali s druge strane otvara potencijal za uništenje ljudske biti, autodestruktivnost čovjeka i mnoge štete koje iz toga mogu proizići. Tako da bih ja po uzoru na recimo ona glasovita Asimovljeva pravila robotike uveo neka vrsta pravila transhumanistike, koja bi se zapravo svodila na misao da bi se čovjek u tim tehno-znanstveno-medicinskim novopronađenim izumima moglo i smjelo vratiti ono što bi čovjek prirodno trebao imati, ali je zbog bolesti ili nesreće izgubio, primjerice vid, sluh, pokret i tako dalje. Pamćenje, ali da se ne bi smjelo ići korak dalje i čovjeka pokušati pretvoriti u nadčovjeka. Dakle, omogućiti mu nešto za što sam ni na koji način ne bi bio sposoban u smislu svojeg ljudskog djelovanja ili organskog i biološkog ustroja i svojih tih početnih postavki tehnološkim djelovanjem. Kako ta tehnologija djeluje na ljudski mozak i onda dalje na mobitele, računala on, i slično? Pa, dakle, kada laik o tome govori, a ja sam u znanstvenom smislu laik, to djeluje poput magije. Djeluje tako da zapravo čovjek kojem je taj implantat u mozgu može snagom svojih misli baratati strojevima, primjerice. A uskoro će pomoću tih strojeva moći i sam vidjeti, čuti, ako je gluh ili ako je slijep, ili se kretati ako je paraliziran. Može pokretati računalo, može se služiti internetom, može ono što smo čuli kod Hawkinga upravljati mehaniziranim glasom, moći će dakle raditi sve ono što bi ljudsko biće inače moglo. No, ja bih upozorio da inače kroz povijest čovječanstva su se novi izumi koji su se pojavljivali, iako bi se ispostavili dobrima, ostavljali brojne loše posljedice i proizvodili mnogobrojne štete. I naravno, suprotno, ako su sami po sebi bili problematični, recimo, meni se čini da je transhumanizam, sad već možemo govoriti o transhumanizmu jer je njegova osnovna definicija spajanja čovjeka i tehnologije, vrlo blizak eugenici. Dakle, da povijest dokazuje da su neke hipoteze, filozofski, znanstveni i ini smjerovi poput eugenike se predstavljali kao dobro, ali su zapravo donijeli loše i da je eugenika primjerice postala jednom od temeljnih značajki nacionalsocijalizma i popratne mu ideologije i da onaj tip štetne ideologije danas mogli bismo i okvirno nazvati progresivističkom na zapadu, koja je permisivna, koja ruši sve granice, pa tako i granice organizma i granice ljudskosti, vodi u jednu vrstu raščovječenja. Dakle, da želi od čovjeka stvoriti čovjeku superiorno biće. O tome su pisali mnogi. Najglasovitiji je Harari, koji je govorio o homo deusu kao jednoj vrsti obogotvorenja čovjeka. I mislim da su to dvije ključne stepenice u tom razvoju. Prvo je raščovječenje, a drugo je obogotvorenje čovjeka. A opet, ako ćemo se vratiti u totalitarizme iz prethodnih vremena, možemo primijetiti da je u njihovu korijenu uvijek bila ideja takozvanoga novoga čovjeka. Dakle,
hitlerizam i Treći Rajh preuzeli su i pojednostavnili Nietzscheov koncept novoga čovjeka, dakle Übermensch-a, i to ugradili u svoju ideologiju smrti. Komunizam, pogotovo onaj najtotalitarniji, a to je Staljinov, je imao viziju novoga sovjetskog čovjeka. Dakle, svi su oni željeli zapravo čovjeka na neki način raščovječiti, raskinuti sa nekim njegovim temeljnim osobitostima i pretvoriti ga u nadljudsko biće ili u neku vrstu čovjeka Boga. A kada su takve ambicije, onda su mogućnosti zloupotrebe također velike. Dakle, to je, mnogi su o tome pisali kritički. Još prije gotovo 100 godina je Clive Staples Lewis napisao djelo Ukinuće čovjeka, gdje kritizira industrijsku revoluciju i njezine dosege, jer je prepoznao već tada da zapravo to pokoravanje prirode dovodi do pokoravanja onog prirodnog aspekta čovjeka. Čovjek je tu, dakle, zadnja stanica, on je također dio prirode, ali kako čovjek pokoravajući i industrializirajući prirodu će zapravo pokoriti vlastitu ljudskost i industrializirati vlastitu ljudskost. I upravo iz te filozofije i proizlaze transhumanistički pogledi, poput u ostalom Maskova, jer ako čitamo djela najentuzijastičnijih transhumanističkih popularizatora kao što su Moravec ili Kurzweil ili tako dalje, oni zapravo već čovjeka, pa i Harari, poimaju kao neku vrstu biološkog automata. Dakle, oni ga lišavaju nekog duhovnog aspekta, lišavaju ga duše ili psihe koja bi bila nesvodiva na materijalno. Oni čovjeka već vide kao neku vrstu automata koja nema slobodnu volju i zato im nije toliko problematično smijeniti jednu vrstu slabije funkcionalnog automata sa drugom vrstom superiornog i funkcionalnijeg automata koji neće biti biološki. Lana, to poboljšanje zdravlja i kvalitete života, ako će ostati samo na tome ta tehnologija, pa zašto bi onda bilo loše, na primjer, pomoći, vratiti ljudima motoričke funkcije, ne znam, izliječiti bolesti koje su Parkinsonovu bolest, demencija, Alzheimerovu, vratiti ljudima, omogućiti im da vide i čuju, ako se svede na to, misliš li ti da treba intervenirati u ljudsko tijelo maksimalno u budućnosti? Mi već sada znamo da se neće svesti na to, jer iako Elon Musk tokenizira ljude sa kroničnim bolestima, poteškoćama kao primarno one zbog kojih se ovo radi, on zapravo najavlja ono što njemu jest cilja, s obzirom da je njegova kompanija prije svega kompanija koja zarađuje novce. Dakle, on već najavljuje da će se to koristiti, dakle, komercijalnu upotrebu, i oduševljen je zapravo idejom kiborg ljudi koji će se na taj način moći oduprijeti galopirajućoj umjetnoj inteligenciji bez da zapravo postavlja pitanje tko će tu koga asimilirati. Jel? Tako da, Matija i ja vidimo različite uzroke i različita rješenja, ali vrlo često ponavljamo ista pitanja bez obzira na radikalnu različitost stavova, i u tom smislu se mogu složiti s tom brigom. Zapravo, da je put do pakla, prečesto smo gledali u praksi, popločen dobrim namjerama. Dakle, hipotetski, apsolutno, ako možemo koristiti tehnologiju medicinske svrhe da liječimo ili tretiramo različite bolesti, različite poteškoće, stanja u kojima ljudi pate, da pače. Međutim, cijela naša povijest, cijela naša sadašnjost, pa i ono što čujemo od ljudi koji razvijaju takve tehnologije, neće stati na tome. Imamo ozbiljnu prijetnju zapravo zloupotrebe takvih tehnologija, toga da nešto pođe po krivu, i zato mislim da se to treba puno ozbiljnije regulirati. Posebice kada su u pitanju privatne kompanije, da se vratim na Neuralink Elona Muska, dakle, tu se postavio cijeli niz problema dok su oni došli do ovog odobrenja, dakle, da ugrade taj čip. Oni su nekoliko puta tražili Agenciju za hranu i lijekove američku, koja izdaje tu dozvolu. Bili su odbijani više puta zato što su se postavili sigurnosni rizici, da ih sada ne nabrajamo. I ono što je meni zabrinjavajuće, da Neuralink kao privatna tvrtka nije otkrila pojedinosti probne prijave i odbijanja, jer kao privatna kompanija
nije dužna otkriti takve regulatorne interakcije svojim ulagačima. Dakle, ko regulira kako i što oni rade. Isto tako, otkrilo se puno stvari, na primjer, dok se to razvijalo, postoje govorenja o problematičnim testiranjima na životinjama. Meni su osobno testiranja na životinjama uvijek problematična, ali u slučaju Neuralinka govorilo se da su ubrzavali procese, što je dovodilo do veće patnje i više smrti životinja koje su se testirale. Isto tako, mislim da su bili pod istragom zbog ilegalnog transporta hazard, dakle tog opasnog otpada. Navodno su patogene koji se nalaze na čipovima koji su vadili majmunima iz mozga skladištili bez potrebnih mjera. Dakle, oni tu već rade nekakve neregularnosti koje ne bi trebale postojati u nekim sustavima koji su bolje regulirani. Ono što je problematično je, znamo svi koliko je Elon Musk nestrpljiv, koliko on pompozno najavljuje šta će. Dakle, on već govori o liječenju udova ljudi koji su nepokretni, ne govori onome gdje faza realno trenutno jest. Dakle, nekakva komunikacija preko tih čipova, nikakvo izlječenje od... Ali nije njegova tvrtka jedina koja se s tim nije, bavi? Nije, da se razumijemo. Postoji još više komercijalnih... Postoji jako puno. Ja sad govorim o Neuralinku zbog ovog čipa i zbog načina na koji Musk radi. On radi na način da rezultate, inovaciju stavlja ispred sigurnosti. On je sam rekao da su zapravo regulatori, nekakve regule stopiraju inovacije. Dakle, to je jako problematično kod razvoja ovih tehnologija. Neuralink nije jedina kompanija. Dakle, mi preko 40 godina zapravo svjedočimo razvoju različitih čipova u medicinske svrhe. I međutim, stvar je u tome da neke druge kompanije, primjerice one koje su razvile čipove za liječenje epilepsije ili tako dalje, one su po 16 godina provodila testiranje da bi uopće dobila odobrenje. Dakle, nije bez veze da se to mora raditi polako. Ovo kliničko ispitivanje će trajati 6 godina. Ovo sad. Na čovjeku, ovo, tako je. Ali, kažem, on stalno pokušava ubrzavati te procese i postavlja se pitanje. Onda, mislim da je sasvim legitimno pitati, i to je radio i sa Teslom, to je radio i sa svojim space programom i tako dalje. Međutim, auto i raketu još možemo shvatiti kao igračku, ali ljudski mozak ne bi smjeli shvaćati kao igračku. I a kad to je imamo, najzanimljivije. I to kad imamo cilj nekakvu komercijalnu upotrebu, ja se bez ozbiljnih regula oko tih procesa i prije svega razmatranja uporabe i procesa na etičkoj razini brine me. Aleksandar, što ti misliš, u kojem smjeru će otići to čipiranje čovjeka što se tiče u komercijalnom ili u znanstvenom ili u dobrobit za čovječanstvo ili neki rast, novi ekonomski ili nešto potpuno suprotno i opasno? Ići će u jednom jedinom smjeru koje može ići, zato što ovo nije više domena voljnog, ovo je domena jednog pojma koji sam znao i prije spomenuti u ovoj emisiji, to je singularitet. To su tektonske promjene u tehnologiji koje je više nemoguće individualno pa čak ni kolektivno zaustaviti i čini mi se da tu nijedna priča o pravilima, regulima, procesima, koliko god ona bila poželjna, koliko god možda bila zdravorazumski logična, ne može više puno učiniti. Pandorina kutija je u ovom smislu otvorena i cijela ova preskriptivna priča, bilo dolazila ona iz religijske, socijalističke, konzervativne vizure, je poput vala koji se razbija na stijenu realiteta. A zašto se razbija na stijenu realiteta i zašto je tu upravljanje ili kontroliranje tog procesa nemoguće? Pa zato što se radi o rekordnom individualnom interesu i rekordnom kolektivnom interesu. Primjera radi, ovo je demonski dobro marketinški prikazano. Nije se krenulo iz domene vojne tehnologije u kojoj će neko govoriti o ugradnji čipa u mozak vojnika koji onda može upravljati mislima, dronom ili steći ne znam kakvu prednost na bojnom polju, nego imamo posla sa paraplegičarom, sa invalidom, to je u humanističkom smjeru. To je empatično. To je empatično. Humano. Tokenizacija. Da, da. Ali
ponovno, čak i ako to neko krene napadati, neke snage, bile one lijeve, desne, razumske i razumne ili nerazumne, na primjer, kako ćeš ti u javnom prostoru, u nekom političkom sustavu objasniti slijepca koji traži vid, kako ćeš mu ti navođenjem nekog arhetipa netaknutosti čovjeka onakvog kakav on jest, kakav je rođen, kako ćeš mu objasniti da nema pravo na to. Po strani što ti znaš da će uz to doći još 1000 drugih stvari, da je to zapravo ulaz određenih politika ili određenih interesa na mala vrata, kako ćeš to braniti? Kako ćeš ti, na primjer, jednoj naciji koja je u ratu ili joj prijeti rat objasniti da ne može koristiti benefite toga? Čak i ako uspiješ to jednoj sporijoj, demokratskoj, razumnijoj naciji objasniti, primjerice u nekoj europskoj državi proguraš zabranu toga, pa što tebi jamči da, primjerice, u Rusiji ili Kini ili u nekom drugom kraju svijeta se to neće raditi? Čak i da tamo uspiješ, znači, makro pokriješ sa nekom makro razumnom pričom cijeli svijet, što ti jamči da se to neće raditi u nekom podzemnom laboratoriju, pa će prije ili kasnije se probiti u javni prostor i postati kodificirano u nekom zakonu neke države. Ovo je stvar, kao i internet, kao i umjetna inteligencija, ovo je stvar singulariteta. Ovo ne kažem na pohvaljujući ili osporavajući način, to je naprosto tako, potpuno je jezivo, da se razumijemo. Kada pogledaš unatrag nekoliko desetljeća što je čovjek sve uspio napraviti na čovjeku ili u čovjeku, tužni postaju sretni posredstvom određene farmakologije, postoji šansa da će invalidi postati potpuno funkcionalni, odnosno eliminirati invaliditete posredovanjem tehnologije. Bolesni sve više imaju šansu postati zdravi, dobrim dijelom posredovanjem tehnologije. Čini mi se da zapravo ironično i potpuno paradoksalno jedno od posljednjih obilježja onoga što čini čovjeka, to da kad tad mora umrijeti, postaje ona zadnja tvrđava koju će se tehnologijom probati osvojiti, jer ako to uspiješ postići, ako uspiješ eliminirati smrt sa stola kao neku nužnost ljudskog života, kao danost, svakog čovjeka, bio on zdrav ili bolestan, dobar ili loš, hranio se zdravije ili nezdravije, da u konačnici mora kad tad umrijeti, ako to uspiješ eliminirati, onda zaista možeš reći da si maknuo i čovjeka sa stola, da, odnosno da si proizveo nešto sasvim novo. Posljednja stvar se može usporiti ili, znači, ne znam, možda odgoditi. Marijana, kako ti se čini to što, ako će to biti komercijalno i ako će to biti usluga, opet će si moći priuštiti takve stvari neki, a neki će, opet neće? Pa da, postoji velika šansa drastičnijeg raslojavanja društva nego što smo ikad imali. Dva smjera su opasnosti od takve priče. Jedna je tehnologija koja razvija mask i slični, a druga je tehnologija vezana za manipulaciju genima, pa ćemo imati možda genetski poboljšane ljude kao, koji će se instalirati kao viša rasa i rasa gospodara, i onih običnih homo vulgaris koji, čija sudbina će biti u rukama ovih prvih. To je jedna distopijska projekcija. Ja bih se vratila na početak i rekla bih neke stvari u kojoj bi kontekstualizirala ovu priču. Ja mislim da je čovjek od početka biće koje nadilazi samo sebe. Da to nismo radili, da se nismo drastično mijenjali kroz kulturu i tehnologiju kao njezine proizvode, bili bismo još uvijek bića sasvim usporediva sa majmunima, sa inteligentnim životinjama, kitovima i slično. Naravno da postoje razlike, ne želim nivelirati, izjednačiti svaki takav pomak u povijesti čovječanstva, ali čovjek i kultura su toliko isprepleteni da pitanje organskog nije toliko različito. Sam pronalazak pisma i činjenica da pišemo, mislim, od kad smo počeli tucati kamen, pa onda od kad smo počeli pisati, su ogromni skokovi, promjene u svijesti, promjene u mozgu se dogodile zbog toga i sasvim drugačije funkcioniramo. I kroz povijest u svim mitologijama, religijama, pa i ovim sekulariziranim u smislu SF-a,
i Maskovog transhumanizma. Ali političkih ideologija. Da. Postoji taj strah od ljudskog hubrisa, hibrisa, kojeg Mask očito ne fali. A to je da se otvaramo neka vrata, otvaramo neke sile čijih implikacija nismo svjesni i da to može donijeti katastrofične posljedice kojim ne možemo vladati. Evo, ja ću citirati jednog znanstvenika koji je i mislioca koji je Matije Drag. Girard kaže da je demonsko sve ono što zavlada čovjekom kad čovjek misli da je on gospodar. I u tom smislu trebamo biti oprezni. A s druge strane, mi se danas smijemo luditima koji su rušili strojeve. Ja bi se sad nasmijala onima koji su mislili da će nam ugrađivati čipove u ruke. Koliko ste promašili, kontrola je puno jača i na puno ključnijem mjestu nego da vas čipiraju kad ulazite u kino ili ne znam gdje. Čovjek ima zazor, veliki zazor od kontrole misli, mada se misli kontroliraju kroz ideologiju, propagandu, kroz softver, ne mora nužno hardver, ali sad je riječ pitanje hardverske kontrole misli i hardverskog mijenjanja čovjeka. Smiješno je govoriti o prirodnom čovjeku kad možemo ugrađivati kukove, pacemakere, pa već i naprave koje u nekoj mjeri kontroliraju epilepsiju, umanjuju probleme vezane za nju. Kad imamo toliko razvijenu neurokirurgiju, kad imamo ugrađujemo leće i svašta. Ali da, pitanje, mislim kad slušam Maska što on govori, osim toga što je on ekstremni optimist i ignorira sve moguće negativne posljedice koje nam nalažu oprez u primjeni novih tehnologija. On očito ima kompleks Boga i očito da je problem što je on jedan najbogatiji u biti čovjek na svijetu. Ima ogromnu moć da kontrolira nešto što bi trebalo biti pod... Sad je na drugom mjestu po bogatstvu. Mislim da je modni magnat prestigao. Nećemo reklamirati koji. Znači, to je bio preokret. Meni su neke njegove ideje jako opasne, ali mislim da u dogledno vrijeme, pa možda i vrijeme njegovog života, nije moguće ih realizirati. A što se tiče priče o spasenju koja postoji od kršćanstva, nadalje ne postoji u svim drevnim religijama, ali u judeokršćanstvu, kršćanstvu postoji. Onda postoji u islamu, u jednom rukavcu. Postoji neka priča o spasenju na drugi način u budizmu, sasvim drugačije, pa možda u hinduizmu, ali ne u svim religijama. Postoji u svim sekularnim religijama koje su nastale na bazi kršćanstva i sad postoje dva moguća stava. Jedan je stav pasivni, kao mi samo trebamo biti pobožni, raditi svoje rituale, Bog će se pobrinuti za spasenje i grijeh je prekoračiti tu granicu i sam pokušati uzeti stvari u svoje ruke. Tu je kao nešto demonsko obogotvorenje čovjeka. A s druge strane i u kršćanskoj priči i mnogim religijskim pričama se kaže Bog vam je dao razum i morate sami u suradnji sa njim raditi na vlastitom spasenju i dobro je sve ono što je za ljude dobro, što je evidentno svi, ako nismo psihopati, osjećamo da je dobro, a to je da pomognemo ljudima koje pate. I sad ja nisam sigurna. Pa to misli Elon Musk. On misli on misli puno više od omogućiti toga. Osobama rođenim bez vida, da će ne, im omogućiti vid i da je to dovoljno dobro. S time se svi slažemo. Ovdje postoje ljudi koji, ne znam, hoće afirmirati kulturu gluhih kao zasebnu kulturu i protive se ugradnje umjetnih pužnica. Meni su oni podsjećaju na ludite u nekoj mjeri. Musk, recimo, radi stvari koje su meni metafizički neprihvatljive. Ne radi, ali želi. Recimo, ideju da živimo u nekom fikcionalnom unutarnjem Matrix univerzumu u svojim lijepim sjećanjima ili da se presnimimo na disketu. To je već nešto što je pseudo spasenje. Apsolutno nije spasenje, ali pravi put jest put ako radimo iz ljubavi i ako
nismo oholi, ako smo pokušavamo biti svjesni i pažljivi, obazrivi oko svih mogućih implikacija, onda smo na dobrom putu, jer mnoga otkrića koja su danas dobra imaju i grozne posljedice i dobre. Imale su, rađeni su eksperimenti lijekovima jezivi, a danas imamo koristi od tog. Dakle, postoji taj arhetip Mengela. Ne želimo to biti, ali mislim, strašio Edison izmjeničnom strujom. Svega je bilo. Bacali smo atomske bombe. Žalosno što uopće imamo atomske bombe, raspravljamo o promjeni mozga vrste koja se još nije u stanju prestati ubijati i proizvoditi toliku destrukciju na masovnoj razini. Ali ako radimo iz ljubavi, mislim da i tehnologija može ići u dobrom smjeru. Matija, kako će svijet i čovječanstvo obuzdati ovakve osebujne, tehnološki potkovane i financijski potkovane ljude kao što je Elon Musk? Pa složio bih se s Aleksandrovom mišlju da ih nije moguće potpuno obuzdati. Možda ih je moguće donekle usmjeravati, ali nemoguće je njima potpuno ovladati. Jer jednostavno je riječ o toliko jakim fenomenima koji se ne mogu sada potpuno poništiti, osim po cijenu možda neke civilizacijske globalne kataklizme, što naravno nije poželjan ishod. Vrlo je zanimljivo ovo što je Marijana govorila o Musku, jer zapravo ja upravo na primjeru Muska mogu zaključiti kako postoje dva temeljna smjera, recimo to tako, misaona u ovom suvremenom odnosu tehnooptimista prema razvoju znanosti i tehnologije u budućnosti. Musk je primjer jednoga od njih. Naime, on je s jedne strane iznimno optimističan prema transhumanizaciji, kakvu i sam, dakle, nastoji proizvesti, ali s druge strane, prije 10 godina govorio je o umjetnoj inteligenciji i njezinom daljnjem razvoju kao o opasnosti usporedivoj sa zazivanjem demona. To je citat. Dakle, isto na tragu Marijaninih riječi, i još je smatra, jer je prošle godine prepričavao svoje davne razgovore sa suosnivačem Googla, Larryjem Pageom. Govorio kako je Page tada sanjao o nekoj vrsti izgradnje digitalnog boga, dakle neke umjetne inteligencije koja je bila toliko moćna da postane ono što vjernici vjeruju da je bog, svemoćno biće koje nas u potpunosti poznaje, određuje nam sudbinu i može nas spasiti. I sad, to su dva temeljna smjera. Jedan je onaj koji zapravo divinizira tehnologiju i misli da će tehnologija proizvesti spasenje. To je recimo smjer Page-a, a drugi je ovaj Muskov smjer, smjer stapanja čovjeka i tehnologije. Ja mislim da je upravo taj Muskov smjer još opasniji od ovoga drugog, premda su oba zapravo zablude ako ih se apsolutizira, zato što usput poništava i temeljne aspekte ljudskosti. Ovdje je također zanimljivo primijetiti u kontekstu one neizbježnosti o kojoj je Aleksandar govorio, kako ovdje nema nekih ideoloških razlika, kako i Musk, koji je sad ljubimac desnice globalno, ide u smjeru transhumanizacije baš kao i neki lijeviji ili liberalni filantropi, milijarderi i tako dalje. Recimo obitelj Pritzker koja ulaže u promociju transrodnosti. Tako da jednostavno ljudsko biće i neke temeljne zakonitosti čovjeka sada su granice koje sam čovjek želi poništiti i pobijediti. U Silicijskoj dolini naveliko se sanja o porazu starosti, dakle o radikalnom produžetku ljudskog života i starost se poima kao bolest, o kiborgizaciji čovjeka i o nadilaženju spolova, dakle isto posredstvom znanosti i tehnologije. Dakle, neke temeljni aspekti ljudskosti koji se nastoje prevladati. Kako ti vidiš svoju starost, obzirom da si još dosta mlad, najmlađi si ovdje? Pa, vidim je kao jedno autentično ljudsko postojanje koje neće biti nadograđeno koje kakvim implantatima, dodacima, čipovima i ostalim. Misliš da ćeš moći odbijati sve? I ostalim dodacima. Da ćeš moći se odupriti sve? Ne budem li mogao odbijati, to će značiti da ćemo živjeti u totalitarizmu, a onda je svaka budućnost jednako negativna, a najpoželjnija je mučenička Lana. Za pojedince. Pa vratila bi tračnice na Aleksandrovu poziciju, a to je realna pozicija. Davno smo mi ljudi nadišli sami sebe. Dakle, ta ideja da tim nekim transhumanizmom... Ja bih samo, to je zapravo jedna ključna stvar isto koju je Marijana rekla, oprosti, neću ti krasti vrijeme dugo, samo jedna rečenica. Ljudi su se uvijek samo nadilazili, ali sada se žele samo nadići kao ljudska bića i to je ono nešto drugo. Oni su se samo nadilazili, ali ostajali ljudima, sada se žele samo nadići tako da prestanu biti ljudima. To je razlika. Lana? Mislim,
I kritično sam i nekritično u tom smislu da to nadilaženje je donijelo, kao što smo svi rekli, puno loših stvari, ali je donijelo to da mi danas imamo životni vijek kakav imamo i živimo kako živimo. A tko bi se vratio? Jel? Tako da, o tom potom. Ono što mislim da je važno tu naznačiti da upisujemo spasenje u neke priče gdje možda nije mjesto. Mi možda razmišljamo o spasenju kad govorimo o ovim stvarima. Međutim, ja sam poprilično sigurna da ni Elon Musk, niti drugi teh magovi i biljarderi ne razmišljaju o spasenju. Oni razmišljaju o besmrtnosti i moći. Oni u tome vide spasenje. Oni imaju svoju viziju spasenja. Šta oni u tome? Ja mislim da oni vide novce i besmrtnost, mogućnost da su besmrtni. Ne, ja mislim da je to sekularizirani, tehnologizirana vizija spasenja koja je toliko utisnuta u SF ljudske projekcije. Dobro, ti ćeš tako interpretirati. Ja mislim da oni vide moć, kontrolu i novce. Nemojmo zaboraviti da je svaki... Aleksandar je odlično rekao, marketinške priča briljantna. Svaki istup Elona Muska, koji je pun optimizma, koji govori napravit ćemo ovo, Simon, dovodi do toga da dionice njegovih kompanija skaču na burzi ovako. Dakle, nije to neka priča nekog čistog optimizma, želim spasiti svijet. Želim spasiti svijet, onda ne bi zapravo tokenizirao ljude koji imaju stvarno potrebe za takvom tehnologijom, da bi zapravo išao ka komercijalizaciji takvih proizvoda, ne bi bila toliko naivna. A još bih rekla jednu stvar koja mislim da je problematična. Mislim da osobe s poteškoćama ili invaliditetom koji ne žele liječiti svoje poteškoće i invaliditet, ne bih uspoređivala s luditima, jer je meni nekako, čini mi se sasvim ok da ako ti osobe, na primjer, koje imaju poteškoća sa sluha ili sa vidom, imaju iz naše vizure. Neka druga osjetila imaju pojačana. Možda mi za njih imamo hendikep na nekoj drugoj razini. Dakle, ne bi na razini centrizma odlučivala šta jest ili nije ok. Da pače tehnologija za pomoć ljudima rješavati stanja koja prouzrukuju patnju, ali ne na način da mi zapravo odlučujemo što je kome patnja, što zapravo vodi u ove onda ideje da ćemo i genetski poboljšavati čovjeka i tako dalje, jer mi smatramo da on treba biti ovakav ili onakav. A tu se vraćamo na pitanje moći i kontrole. Slažem se s Aleksandrom da je teško to više kontrolirati, ali smatram da trebamo uložiti velike napore u nekakvu regulaciju, zato što mislim da već u sad otiše stvari van kontrole. Ako odu potpunosti, ja ne znam da li postoji osoba na ovom svijetu koja će moći prognozirati išta u vremenskom periodu od nekoliko mjeseci, da ne pričamo godinama. Aleksandar Pamarijan. Ono što je dosta deprimirajuće je da ono što mi vidimo i što nas, nad čime se zgražamo, je zapravo vrh sante leda koja ide puno dublje i zapravo je prethodila svemu ovome. Primjera radi. Koju god komercijalnu tehnologiju uzmeš, a s kojom imamo posla na dnevnoj razini, ne znam, 5G mreža ili OLED televizori, to je u vojnom smislu ispod površine bilo poznato, upotrebljivano. Tako je. Proizvodilo se prije u nekoj optimističnoj prije 10 godina, a u nekoj realnoj prije 20 godina. Tako da ono što danas mi vidimo kod Neuralinka je nešto što je možda već 5, 7 ili 10 godina u upotrebi, u nekom dubljem smislu, skrovitijem, ispod površine. To je jedna stvar. Druga, zašto su ovakve stvari moćne i zašto idu ka singularitetu? Jer je to oštrica koja ima dva kraja. Mi se uglavnom koncentriramo na kraju oštrice onih koji su moćni, inteligentni, koji se žele okoristiti, a ne vidimo ili ne shvaćamo da uspješnost leži u drugom kraju oštrice, a to je nada. Nada je jedna od najmoćnijih ideja u ljudskoj povijesti. To da ti izađeš u javnost i daš nekome tko je 20, 30, 40 godina živio kao slijepac mogućnost da progleda nekome koje nije mogao hodati 10, 20, 30, 40 godina svog života da prohoda, to je ideja moćnija, razornija i nezaustavljivija od bilo koje druge. I zato, ako pogledaš strukturu današnjih društava, barem ovih demokratskih, da bi nešto zabranio, da bi nešto regulirao, da bi nešto usporio, moraš moći pobijediti u javnoj raspravi. Ovo su stvari s kojima se jako teško
jako ih je teško pobijediti u javnoj raspravi. I druga stvar, uz nadu, još jedna moćna emocija na koju oni računaju je strah. Čak ako se odmakneš od neke pojedinačne sudbine čovjeka koji je rođen sa invaliditetom, u slučaju rata, invazije, nesigurnosti, gladi, bilo koje pojave koja pogađa stotine milijuna ljudi, ponovno u javnom prostoru prodati ovakve stvari kao rješenje je osjetno, osjetno lakše i doslovno se može zbiti preko noći. To, čak je ironija da ti nešto prodaješ, ti zapravo pojavno prodaješ jer je to već postojeće, to se već upotrebljava ispod površine, a ti ovim tim zadnjim činom legitimiraš to u javnom prostoru kod širih masa. Prvo u njihovoj percepciji, u njihovim umovima, a onda i u dnevnoj upotrebi. Tako da čini mi se kako stvari stoje, mi smo na ovo osuđeni, a u kojem će to smjeru otići, koliko negative dolazi na određenu razinu pozitive, ostaje vidjeti. Ovako, kad sam govorila o osobama s invaliditetom, nisam mislila da su luditi osobe koje ne žele promjene na sebi. Apsolutno poštujemo tjelesnu autonomiju svakog čovjeka, ne želim vrijeđati. Ne mislim da su ljudi s invaliditetom inferiorni ni u ludilu, nego mislim na ljude koji se protive generalno primjeni takvih i za druge. A što se tiče spasenja, ne mislim spasenje u kršćanskom smislu, stvarno spasenje duše i svijeta, nego ljudi imaju uvijek u svim kulturama koje pratimo na zapad, nisam upoznata sa svim kulturama, ali u većini kultura, religija, sekularnih religija, ko Musk ima svoju sekularnu religiju, žele nadići vlastitu smrtnost, ograničenost i nemoć i on to ne traži u duhovnom razvoju, nego on to traži u razvoju tehnologije i on očito mašta o tome da će se besmrtnosti nešto. Ne zanima ga duša. A da, Mati, pa on ne vjeruje dušu, zato misli da se može kad presnimiti. Kad im dajemo previše važnosti, mnogi od tih ljudi presnimiti. Zapravo samo testiraju granice, nemaju oni tako neku je. Duboku razrađenu filozofiju tako za dnevno. Oni su u nekom trenutku bili genijalni za društvo, u nekom trenutku mogu biti toksični za društvo, iako ja nisam naivan čak i kada govorimo gotovo automatizmom, to ide priča, zato treba zajednica. Ali koja je zajednica? Pa zajednica je isto splet interesa, propagande, trenutka, izvanjskih okolnosti. Ja mislim da čovjek ima jedan mehanizam, mnogi ljudi i kulturni mehanizam postoji koji možete te u toliko tekstova iščitati, u toliko popularnih žanrova, da i ljudi gluplji, pametniji, dobronamjerniji, altruističniji, egoističniji imaju svoje vizije, želje za spasenje, maštanje o spasenju, dakle prevladavanju onog što ih najviše tišti kao ograničena ljudska bića i one te mjere, oni te vizije spasenja biraju i kreiraju, tumače prema vlastitoj slici i prilici. Matija je govorio o Maskovoj dakle, ideji koga kontrolira, što je opasnije, jer moramo se mi update-ati da bi se nosili sa umjetnom inteligencijom. Ja sam slušala Maskov intervju, on kaže, u kojem se vidi ograničenost njegovog vizionarstva u ovom društvenom smislu, ako ne tehnološkom, on kaže moramo se tehnološki popraviti da bismo bili konkurentni umjetnoj inteligenciji. Pa konkurentni u čemu? Sve te SF priče je pitanje ko je gospodar. Dakle, koja je to vizija da ne možeš zamisliti kraj ovakvog ekonomskog sustava u kojem će strojevi i umjetna inteligencija preuzeti sav taj tegobni, glupi, nekreativni, bez za čovjeka opterećujući rad, da bi ljudi mogli raditi nešto bolje, nego se gledaš isključivo po pitanju produktivnosti, pa ćemo se mi sad dalje na tržištu takmičiti s robotima. A to ovo što sam ja rekao, prosi, to ovo što sam ja rekla, dakle, ako postajem software, tko će tu koga asimilirati? Gdje je odgovor na to pitanje? Točno, kad Musk tvrdi da je to da bi mi bili konkurentni umjetnoj inteligenciji. Mislim, ne postoji neprobojan softver. Mi pričamo o softveru. Ali moramo reći da Musk sve što je najavljivao, sve... Pa neke stvari je, neki još nije čovjek napravio. Pa dosta velikih stvari, na Marsu, ali dosta velikih stvari je napravio. Dobro, nije još gotov sa svojim djelovanjem, pa ćemo vidjeti. Dosta velikih stvari je napravio. Ali ovaj, ne samo konkurentnost, recimo i produktivnost, nego ako mogu kratko, još jedna čini mi se kratko. Ideja o kojoj se prerijetko raspravlja u javnosti, tu se radi uvelike i o idealizaciji inteligencije. Dakle, umjetna inteligencija moći će, ne znam,
10, 100, 1000, 100 tisuća, milijun puta brže od nas povezivati informacije, iznalaziti zaključke itd. itd. I to je, kad se čitaju ti manifesti razno razni transhumanistički, jedan od krunskih argumenata zašto bismo trebali zagrljeni pohrliti k singularitetu. Dakle, zašto stavljamo na pijedestal vrijednosti inteligenciju? Inteligencija je isto, ja bih rekao, precijenjena u današnjem svijetu. Pa nije inteligencija ključna, nije najvažnija i ne svodi se sve na nju. Im postoji emotivni život, postoji duhovnost. Nije sve u inteligenciji, u tom suhom smislu. Duhovnost i inteligencija su prepleteni. I problem je ako se razvajaju. Ne bih se složio da su duhovnost i inteligencija nužno uzročno-posljedični, da viša inteligencija dovodi do... Dobro, to je jedan rukavac ove teme. Zar ne misliš da je inteligencija bez duhovnosti opasna, ovo je a to, da ovo je duhovnost toga. Bez inteligencije, neke razne inteligencije ne može postojati. A kad se sljube inteligencije i duhovnost, dobiješ ono što je poželjno, a to je razboritost. Mudrost. Evo, baš smo lijepo završili prvu temu. Opasnosti o kojima pričamo su primjer ovoga prvoga što si rekla, inteligencija bez duhovnosti. Prelazimo na isto vrlo zanimljivu drugu temu, koja nam dolazi isto iz Sjedinjenih Američkih Država, mladi bez društvenih mreža na Floridi. Lana, političari iz Floride su donijeli tu odluku jer imaju tu moć i vjerojatno će uspjeti djeci i mladima do 16 godina zabraniti društvene mreže jer društvene mreže iskorištavaju odrastanje djece, stvaraju ovisnost, držanje djece i mladih vječno prisutnima i zakačenima za te aplikacije što se tamo zbiva. Kako ti se čini, je li moguće uspjeti suzbiti negativne učinke društvenih mreža, interneta i suvremenih medija nekakvim zabranama i ovim zakonima koji će se probati uvesti na Floridi? Vidjet ćemo. Možda je u slučaju, kao i kod prve teme, taj brod već otplovio, kako bi se rekao, vidjet ćemo. U Floridi se to pokušava zabranom. Na razini Europske unije imamo akt o digitalnim uslugama, platforme koje određuju obveze vlopova i vlosova, dakle tih velikih digitalnih mreža koji žele vidjeti i bolje istražiti na koji način utječu i kako zapravo regulira. Dakle, ne idu na zabranu nego na nekakvu regulaciju, a se sve više priča o toj nekakvoj regulaciji, prije svega zato što smo danas svjesni na utjecaj društvenih mreža na mlade ljude, na razvoj njihovog mozga. Iako su mladi ljudi u fokusu, ja bih rekla na pitanje mentalnog zdravlja ne samo mladih ljudi, nego svih ljudi uopće. Dakle, mi znamo da su društvene mreže poput Facebooka zapravo sustavi za modifikaciju ponašanja koje ne zanima pretjerano kakav sadržaj plasiraju i što taj sadržaj zapravo radi, već u centar stavljaju profit. Svi smo, mislim, do sada pogledali Social Dilemma film, pa znamo o čemu se radi. I svi znamo da zapravo Facebook primjerice eksploatira ljudsku ranjivost i zapravo je mašina za potražnju i dobivanje validacije. Ali ja mislim da se ovdje, s obzirom da se radi o mladima, da se više misli na mreže poput TikToka i sličnih. TikTok, Facebook, Instagram. Svejedno je. Dakle, imamo mreže koje su, tu se ne misli na komunikacijske društvene mreže gdje vi s nekim komuniciramo. Ne, za dopisivanje dakle, ne. Nego dakle na mreže iza kojih stoje algoritmi koji vas zapravo pucaju dopaminom, time da dobijete like, da dobijete sadržaj koji nije očekivan, pucaju dopaminom, što ime zapravo ozbiljne posljedice. Izazivaju ovisnost jer su osmišljeni za to da to rade. Imaju i da vas... ozbiljne posljedice na mentalno zdravlje mladih. I sad ovdje, kad je pitanje zabrana, regulacija, ne znam. Ja nisam stručnjakinja, stručnjaci trebaju o tome, ali kad mi govorimo o utjecaju na mentalno zdravlje mladih, danas imamo dovoljan broj istraživanja, studija koji ukazuju da je stravično srozavanje mentalnog zdravlja mladih nije samo posljedica pandemije, dakle vrlo jasna korelacija korištenja društvenih mreža i mentalnog zdravlja mladih,
posebice od 2013. 2014. kad se zapravo desio prelaz sa korištenja društvenih mreža više na kompjuteru, na više na mobitel. Dakle, ako danas imamo ta istraživanja, studija u Americi se zbilja jako puno rade, ono što bi ja očekivala u svakom društvu, pa tako i u hrvatskom društvu, ovdje apeliram na psihologe i psihijatre da se više pozabave tom temom. Ovdje apeliram na Hrvatski zavod za javno zdravstvo da vidi što se događa. Ako je jasna ta korelacija, mislim da jest. Jel to je epidemija? Istraživanja, tako je. Po meni, a kažem nisam stručnjakinja, to je javno-zdravstveni problem. U tom slučaju ja želim smjernice od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da se ne preporuča, kao što smo imali smjernice da se ne preporuča pušenje, različita štetna ponašanja i tako dalje, tako nam trebaju smjernice. Ne preporuča se da nam djeca koriste, ne znam, društvene mreže do 14. 16. godine. Pa nije bez veze da ljudi koji su kreirali društvene mreže, tehnologije, dakle roditelji Silikonske doline, ne daju svoje djeci društvene mreže do 16. godine. To su djeca koja idu u privatne škole, igraju se u blatu i nemaju društvene mreže do 16. godine. I to zbilja kod naše djece izazivaju pretjeranu i kompulzivnu upotrebu kod ostale kompulzivna djece. Upotreba, ovisnost, pad koncentracije, pad motoričkih sposobnosti. Dakle, kod nas se već nešto priča, ali istraživanja koja pokazuju korelaciju sa razvojem, nije samo pitanje mentalnog zdravlja. Pitanje razvoja mozga kod djece i mladih. Dakle, već sad ono što znamo već sad je toliko stravično da mislim da se ne bi trebali susprezati od toga, donijeti ozbiljne preporuke, ozbiljno upozoriti ljude, ozbiljno educirati ljude. I tu moram reći jednu stvar koja je jako važna, a to je bez obzira jeste li vi danas psiholog, psihijatar, bilo kakav javnozdravstveni djelatnik, odgojitelj, učitelj i tako dalje, danas zapravo teško možete funkcionirati ako ne razumijete tehnologiju. Dakle, niko od nas nije IT stručnjak, niko od nas nije stručnjak za tehnologiju, ali vi morate imati osnovno razumijevanje kako ta tehnologija funkcionira, kako ti algoritmi funkcioniraju da bi uopće mogli razumijeti te stvari koje Matija, se događaju. Matija, što ti misliš? Jesu li te aplikacije, internet, pametni uređaj u biti oteli našoj djeci djetinjstvo ili djetinjstvo je precijenjeno? Ono djetinjstvo kakvo mi pamtimo, igranje, prljav vani, razbijena koljena, penjanje po drveću i ostalo. Ne, mislim da je precijenjeno. Naravno da se svatko sa nostalgijom prisjeća toga u djetinjstvu, pa se može odbaciti kao eto jedna emotivno pretjerano nabijena to asocijacija, ali ne, to je pokazano. Dakle, i zdrav razum i znanstvena istraživanja na koja se Lana referira govore da je zdravije tako provoditi djetinjstvo nego općenito u digitalijama svakovrsnih tipova. Društvene mreže možda su štetnije od razno raznih video igara, premda i one imaju svoje loše strane. Po tome što je tu dijete ili mlada osoba u interakciji sa drugim ljudima koji nisu nužno dobronamjerni i što može to stvoriti koje kakve vrste, pa i indoktrinacije, može pobuditi i neke poremećaje kao što su anoreksija i tako dalje zbog standarda ljepote nerealnih koji se nameću na društvenim mrežama. Lana je dosta sveobuhvatno iznijela niz problema koji iz toga proizlaze. I ako ćemo govoriti čak donekli na tragu one prve teme o nekoj budućnosti razvitka društvenih mreža, onda vidimo da primjerice Zuckerberg govori o još većem prijelazu u digitalno kad objašnjava kako on vidi sutrašnjicu svoje društvene mreže. Dakle, ne više Facebooka nego metaverzuma. Više nismo u knjizi lica nego smo uronjeni u jedan cijeli svijet virtualni oko nas gdje smo mi izgledamo kako želimo kao ljudsko ili neljudsko biće. Imamo avatar koji možemo sami oblikovati i zapravo smo vrlo udaljeni od stvarnosti u dimenzijama za koje je ključni argument zašto su loše već to što su nestvarne, čak i da ne ulazimo u to kakvi se sve sadržaji na njima sutra mogu pronaći. Mislim da je pozitivno što postoje inicijative regulacije i zabrane društvenih mreža za mlade. Mi smo svi, čak i pojedinci koji naginju konzervativizmu, uvelike, ja bih rekao, kontaminirani
mišlju u današnjice da je pogrešno zabranjivati, da je ono permisivno nužno i dobro i da neki sve veća sloboda i sve veći napredak, osobna sloboda primjerice u korištenju društvenih mreža ili napredak u, na primjeru razvitka društvenih mreža, da su nužno dobri. To nije nužno dobro, to smo sad uočili nakon 10 godina intenzivnog boravka mladih u digitalnim sferama i virtualnim dimenzijama i nije loše poduzeti zakonske političke korake kako bi se to smanjilo. Potpuna zabrana, reći će vjerojatno Aleksandar, je naravno nemoguća. Ništa se ne može, pogotovo ono što je neuhvatljivo i virtualno potpuno zabraniti, ali može se otežati ili smanjiti broj korisnika i samim time povećati udio onih mladih koji ipak rastu u nekim zdravijim, stvarnim, međuljudskim, a ne virtualnim odnosima. Aleksandra, ima li ta zaštita interesa djece od strane odraslih stvarno smisla, posebno ako se to događa baš na Floridi? Koji je politički značaj i ima li neke simbolike političke što je to baš u toj saveznoj državi američkoj? Što tamo kreće sad? Ne znači da druge zemlje, za druge države savezne neće na to pristati? U srazu ili među plesu individualne slobode i onoga što je reguliranje zajednice od strane sebe same kroz izabrane predstavnike, postoje neke zlatne sredine. U tom smislu ja ovo prije svega gledam kao dobar primjer pokusnih kunića koji se zbiva daleko od nas i iz kojih ćemo mi moći izvući neke pouke na lakši način. Stvar je malo dublja nego informacije koje dolaze do nas u smislu toga da ima svoju unutarnju političku osu, komponentu, ima određenu funkcionalnu priču, ali i geopolitičku. Amerika je jako specifična i unutar svojih stranaka i unutar svojih saveznih država. Primjerice, ako je Kalifornija proteklih 10-20 godina intenzivno, a sve tamo negdje od kraja 60-ih na mala vrata, postala liberalni laboratorij, liberalno shvaćen u američkom smislu, odnosno ljevičarsko prevedeno na hrvatski. Nakon mnogih generacija američkih republikanaca koji su stalno kukali da gube u kulturnom ratu i da ih liberalna Amerika gazi, pogotovo ulazeći u umove njihove djece, a raznih generacija koje su kukale o korporacijama koje u svojoj korporativnoj kulturi i vrijednostima postaju dominantno ljevičarske, a onda prema van se kukalo, a se uzimalo lovu od tih ljudi. Floridski republikanci polako pretvaraju saveznu državu Floridu u jedan konzervativni laboratorij, prevedeno na hrvatski u američkom smislu desničarski. I to rade vrlo konkretno. Prvo je DeSantis krenuo u obračun sa korporacijom Disney, koju je fakturirao dva prigovora. Prvo je da se koristi poreznim olakšicama da siše novac nezasluženo, a druga je da proizvodi sadržaj koji niko nije demokratski legitimirao i kojim polako mijenja društveno tkivo, barem u tom dijelu Amerike. Sada tu štafetu, ajmo je tako nazvati, preuzimaju republikanci na razini cijele savezne države Floride i oni zapravo, neovisno o tome što pričaju ovu dopaminsku priču, oni tu ciljaju na tri stvari. Prvo, primijetili su da društvene mreže funkcionalno nagrizaju djecu, ma koje društvene mreže, ma iz kojeg razloga, ma kojim sadržajem, da ih pretvaraju u poludebile u smislu nesposobnosti za dnevno funkcioniranje kao građani jedinke jednog društva. To je ovaj prvi element. Drugi element je taj da su primijetili da nije jednaka zastupljenost svih sadržaja, svake ideologijske boje ili ukusa na društvenim mrežama, da tu ljevica, shvaćena u najširem smislu, ne u nekom arhetipskom marksističkom, ali recimo lijevo-liberalnom u američkom poimanju, daleko više dominira i im dolaze djeca doma sa nekim idejama koje su onako poprilično strane njihovim roditeljima, a jako pate na odgoj, pa i zato i ta tradicija homeschoolinga, u smislu dalje država šape od moje djece. To su inače prvo iskusili zajednica američkih Kubanaca. Njihovi roditelji i djedovi su glasali izrazito konzervativno za američko poimanje da bi im djeca nakon sa Obamom i nakon počela dolaziti sa nekim relativizatorskim stavovima prema komunizmu, što je odmah bio crvena lampica u tim zajednicama, pa za vrijeme Trumpa su se počeli malo vraćati te novije generacije republikanskoj stranci. Znači, postoji taj ideološki dio. I postoji geopolitički dio. Nije svaka
aplikacija jednaka, ali TikTok koji se često ističe pokazuje se da vrlo efektivno zapravo buši Ameriku. Naravno, potpuno briljantno sa kineske strane, to je za u nekom geopolitičkom smislu spustiti kapu. Ali na 50 videa o američkom ropstvu, rasnim nemirima i ne znam čemu, nema ni jednog videa o tome da tamo drže ljude u logorima. To nije predmet rasprave, tu nema. Pa nisu oni sami sebi tema. Pa naravno. I ta tri elementa su dovela do toga da oni pokušaju sa tom zabranom društvenih mreža. Oni navode razlog s kojim, koji je onako lila, dobro zvuči u javnosti, ali kada malo zagrebeš, dalo bi se tu naći i naličje toga. Oni govore o tom dopaminskom šokiranju, pa cijeli život, sve ugode u životu su ti dopaminsko šokiranje. Pornografija ti je dopaminsko šokiranje. E, kad si spomenuo pornografiju, ide se i na prijedlog zakona uz ovaj zakon koji ograničava pristup web stranicama za odrasle. Znači, i tu će biti zabrano. To je za Marijanu pravo, to je legitimno, pravo mislim, pitanje. To je legitimno pravo jedne zajednice. Znači, kažem, kad individualna sloboda dođe u sudar sa kolektivnim interesom, ako ga možemo tako definirati, i onda se gleda, ti nisi ukinuo društvene mreže kao takve, nego si diskrecijski odredio da na određenom području će se poštovati neka pravila. To se onako, u smislu američkog individualizma i konstitucionalizma, može proći. Nije ideal, ali može proći. Samo još jedna, evo, jedna rečenica za kraj. Primijetio sam kada se kod nas u Hrvatskoj govori o tome, malo svi ponovno i u ovoj temi hodaju na prstima, ne žele reći treba zabraniti, nego stalno spominju neke edukacije, ali kao i u regulative ili većina, ne svi. Ili se ograniče na zabranu u školama. To je možda dobar korak prema naprijed. Zabrana u školama. Ali malo ima hrabrosti. Škola, dosta škola. Ljudi u Hrvatskoj koje zabranjuju. Ne vole čuti riječ, ali u zakonskom smislu. Ne žele čuti riječ zabrana, pa malo edukacije, ovo ono pitanje. Ti imaš sad pet generacije kojima je mozak spaljen time. Ne znam koja je to edukacija koja može parirati. Povrati. Ako se želiš time uhvatiti u koštac, koja može parirati stavljanje toga izvana. Ugradit ćemo čip u mozak i bit će sve super. Marijana? Pa, kad govorimo o zabranama, itekako države mogu i demokratske države mogu zabraniti ono što smatraju društveno štetnim. Inače, ni demokracija nema smisla, pa tako recimo su droge uglavnom zabranjene kao i mnoge druge stvari. A opet se koriste. Da, ali borimo se protiv toga. Ne preporučamo, ne nudimo djeci. Što se tiče pornografije i djece na internetu. Ali negdje su ukinuće nekih druga dovele do smanjenja korištenja tih droga. To je pitanje efikasnosti zabrane, a ne trebamo li ne. Okay. Ali ok, hoćemo kontrolirati i legitimno sredstvo za kontrolu, ne kažem da je uvijek optimalno, uopće ne mislim da je uvijek optimalno, je zabrana. Što se tiče pornografije na internetu, pa ne bi, to je Aleksandar stavio u rubriku, mislim da nije baš namjerno, kao sve što je dobro je dopaminsko, ne mislim da je to dobra stvar, ali i autentično. Ljudsko je, ne nužno dobro ili loše, nego ljudsko je imanentno, pa ako se ideš okomit na dopamin, onda i ono gdje ti to ne odgovara. Čovjek koji nema dopamin ne bi mogao funkcionirati, imao bi teških problema. I autentično seksualno iskustvo koje ne znam ko, stvarno moraš biti ekstrem da bi bio protiv toga, također uključuje dopamin, ne ovaj internetski substitut. Ali čisto da ne ostane nerazjašnjeno. Znači, ti isti ljudi koji su tamo licitiraju dopaminom, nema ništa protiv toga da se naroljaju preko vikenda ili da rokaju po onom moonshineu američkom, sve okej. Okay. Ali ovo je malo preko tuđih leđa. Ok, djeci mičeš taj dopaminski, sebi ne mičeš. Ono, ne to je, mičeš im, mičeš malo je argument. Ovisnost koju stvara. Da, ne je zabranjen internet, samo društvene mreže. I obrisa, morat će, uključuje ta mjera i to da će se podaci sa, morati osobne podatke obrisati tvrtke sa tih računa koji su ugašeni. Imaš još pola minuta. Normalno je da su djeca ranjivija, da su odrasli bi trebali biti odgovorniji i normalno i da ih trebamo pokušati zaštititi. Ne znam koliko je to moguće. Naravno da očito internet nije i za neke odrasle ljude kad vidimo što se sve klika, kako se bolesni sadržaji proizvode, ali nema odraslih od nas
koji bi nam postavili granice. Ali ne možemo zamisliti više. Ne želimo diktatore. Bez interneta, nažalost. Ne želimo diktatore, ali ne vidim problem u tome. Žao mi je, nemamo više vremena. Sve epizode Petog dana možete pregledavati na multimedijskoj platformi, aplikaciji HRT i na YouTube kanalu HRT-a. Poštovani gledatelji, s novim temama vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav i poštovanje.